Možemo? Pozdrav svima, dobrodošli na Tumač. Moje ime je Tihomir Taborski, a u narednim videima ćemo se baviti temama iz svijeta ljudske kreativnosti. Govorit ćemo o likovnoj umjetnosti i dizajnu. U našem obrazovnom sustavu likovni je, nažalost, često predmet koji se smatra manje bitnim. Praktički ga mnogi smatraju nebitnim ili ga podcjenjuju u odnosu na važne predmete poput matematike ili jezika. Možda je jedan od razloga taj što se matematiku i jezike mora učiti, mora se uložiti određeni trud, određeni napor, određeno vrijeme kako bi se shvatilo ove predmete, dok se s druge strane likovni doživljava kao nešto što svako može. Čak i malo dijete može crtati. To je jedna od prvih stvari koje smo svi radili kao djeca. Uzeli bi neku olovku i šarali nedefinirane crteže po papiru ili možda zidovima, pa dizali živce svojim roditeljima. Likovni podcjenjujemo upravo zato što ga smatramo laganim. U školama je to predmet za dizanje prosjeka. Ne do Bog da dijete dobije išta manje od petice iz svakog likovnog zadatka. Postoje srednje strukovne škole za likovnu umjetnost i dizajn, ali roditelji često ne daju djeci da ih upišu zato što se od umjetnosti ne može živjeti. Radije se bavi matematikom ili medicinom, pa čak i ako to ne želiš, jer tamo je lova. Tako smatraju. Svo to podcjenjivanje i krivo shvaćanje likovnog rezultat je neinformiranosti. Zašto djeca vole šarati? To je aktivnost koja ih usrećuje, ali time se razvija i takozvana fina motorika koja nam kroz život omogućuje spretnost i mirnoću kako bi rukama mogli obavljati delikatne radnje. Likovni razvija desnu stranu mozga i njeno kreativno razmišljanje u slikama. Danas, više nego ikada, živimo u svijetu koji veliki naglasak stavlja na vizualni podražaj. Samo obratite pažnju na svoju okolinu. Promet na ulici bio bi kaotičan bez pravila i smjernica koje nam daju prometni znakovi. Te znakove je netko trebao osmisliti i dizajnirati. To je rezultat likovnog. Isto je i sa mnogim drugim stvarima. Upravo sada nosite odjeću i možda obuću. Gledate ovo na mobitelu, kompjuteru, televizoru. Čitate slikovnicu, strip ili novine. Pijete kavu iz omiljene šalice. Kuhate neki fini ručak u posuđu. Odmarate na fotelji, na kauču ili krevetu. Vozite sa autom, motorom, biciklom. Igrate omiljenu videoigricu. Sve to je netko trebao osmisliti, a zatim to i napraviti. Neovisno o tome koliko vam to izgledalo obično, svakodnevno i nebitno. Od običnog eksera, olovke i gumice pa do velikih trgovačkih centara. Sve to je netko trebao smisliti i dizajnirati kako bi nam odgovaralo i kako bi nam bilo ugodno za korištenje. U svemu tome veliku ulogu igra upravo likovni. Možda ste religiozna osoba, molite se nekom svecu, Kristu ili Bogorodici, možda Budi ili Krišni. Otkriću vam tajnu. Sve te slike tih svetaca koje vidite i način kako ih zamišljate u svojim glavama, to je sve netko trebao smisliti i nacrtati, naslikati, izmodelirati. Sve to je zahvaljujući likovnom. Svi mogući proizvodi koje nalazite na policama trgovina i kojima punite svoje domove, svi oni imaju svoje pakovanje koje ih predstavlja i čini prepoznatljivima. I sve to je rezultat dizajna, a time i likovnog. Ni slučajno svim ovim ne želim reći da je likovni najbitniji na svijetu, ni da je bitniji od drugih školskih predmeta. Naravno da ne. Niti je likovni samostalno zaslužan za sve navedeno, jer je sve to kombinacija i likovnog, i matematike, i inženjeringa, i tehnologije, i znanosti, i slično. Ali ono što želim reći je da svakako dva put razmislite kada sljedeći put pomislite da je likovni nebitan i da se od likovnog ne može živjeti. To nisu samo umjetnici, boemi i izložbe u galerijama. One imaju svoju društvenu vrijednost, ali one su samo mali dijelić puno veće priče o likovnom. I to je razlog zašto ćemo se u sljedećim videima baviti upravo likovnom kulturom, umjetnošću i dizajnom. Ostanite ovdje i pratite nas. Vidimo se. La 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 la